Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli na još jedan tutorial The Woods Coins channela. Na ovom tutorialu znači pokazujemo kako napraviti stranicu, točnije znači kako tu dodavati stranice. Ovo je jedan u nizu od tutoriala kako izraditi web. Znači evo, moramo se prvo prijaviti kao admin. Caps lock mi je uključen. Znači upišemo naš admin. Evo znači vidimo visit site, evo ću se password da mi spremi. Evo znači idemo sad na pages, all pages, kliknemo na add new, upišemo ime, prva stranica, publish, kao što vidimo, znači refresh ćemo, pa nismo je napravili, samo sekundu. Kao što vidimo, prva stranica je dodana u menu. Sad, otići ćemo na prvu stranicu. Sad ako se želite riješiti ovoga sa strane, znači tu možete mijenjati taj tip. Imamo znači full širinu i taj defaultni, ja ću znači full update. Evo sad kad refreshamo našu stranicu, vidjet ćemo da nema ovog sa strane. Evo hvala što ste gledali i ovaj video zapis. Pogledajte naš sljedeći video zapis u kojem ću vam pokazati kako izraditi post. Hvala.